I was there on Bosnian Pyramid Project when they needed us, and this is what we have discovered. The project that forever redefined human history, the most open project in the world. I was there on Bosnian Pyramid Project when they needed us, and this is what we have discovered. The project that forever redefined human history, the most open project in the world. I was there. I was there. I was there on Bosnian Pyramid Project when they needed us, and this is what we have discovered. The project that forever redefined human history, the most open project in the world. I was there. I was there. I was there on Bosnian Pyramid Project when they needed us. I was there. I was there. I was there on Bosnian Pyramid Project when they needed us. I was there on Bosnian Pyramid Project when they needed us, and this is what we have discovered. The project that forever redefined human history, the most open project in the world. Sanski most, lijepo. Evo, izvolite. Hvala puno. Hvala i vama. Nema na što. Hvala da vas. Biološki park Ravne 2. Prije 5 godina nije bilo ovog puta, nije bilo ove trave, nije bilo instalacija, bila je samo močvara. Zapuštena, 7 divljih deponija, potoci su se slijevali sa svih strana, nije bilo ovog potoka, nismo napravili taj kanal, a danas smo ga transformisali možda najljepši park u Europi. 65.000 kvadratnih metara sam kupio, nekih 15 parcela jednu do druge, od privatnika, i izvršio transformaciju. Znate kako smo mi Balkanci, kad god imamo nešto lijepo, planine, jezera, rijeke, doline, mi tu bacamo šporete, kauče, kese, plastiku i tako dalje. Ali ovo je primjer da smo napravili drugačiji, iz jednog ekstrema lošeg u nešto što je posebno lijepo, održavano. Park se sastoji od dvije doline, jednu sa lijeve, drugu sa desne strane. Imamo čitav niz različitih instalacija. Prije godinu dana smo radili na drenaži vode, digli smo 1000 panjeva, preorali sve, posadili travu, frezom prešli, pripremili podlogu i onda počeli raditi ove različite instalacije. U početku naše, a kasnije su nam se prijatelji iz različitih zemalja svijeta pridružili sa svojim donacijama. Kad smo to sve završili, potrošili kompletnu ušteđevinu,
doktora Semira Osmanengića iz Amerike, od koje se mojoj ženi dizala kosa na glavi, jer mi nemamo u kući štek, to se kaže u Bosni. Nemamo, Pa isto i kod nas. nema štednje, računa štednje, a ja samo trošim, onda potrošio sve pare, onda bih čekao plate da mi dođu iz Houstona, pošto imam još uvijek firmu u Americi, pa kad 5-6 plata skupiš, pa još jedan mali kovanić zemlje, a gleda žena kaže, što opet kod notara? Da kupi kao zemlju, rekao, hoću, pa ne brini se, bit će sve u redu. I kad smo otvorili prije 4 godine, na jedan put smo dobili prostor zbog kojeg nam gosti ostaju duže. Umjesto da ti dođeš na piramidu Sunca sat, dva, u tunele sat, dva, izađeš na ulici si, štaš sad, hajmo u Sarajevo, hajmo na more, odu. A sad imaju razlog da ostanu 3 dana, 7 dana, 10 dana. Ulaz u park je besplatan, kao što vidite. Parking kojeg smo napravili je besplatan. Sve su instalacije besplatne. Dakle, sva ova ljepota je data tako da nam ljudi i ostaju. Evo u tih 7 dana on će ući 7 puta u tunele, platit će 7 ulaza, tako da se opet nešto zavrtilo. Čim ostanu duže, kupit će vodu, kupit će knjigu, kupit će majicu. Malo će pomoći financijski, tako da se nekako krpimo od prvog do prvog. Kad smo to sve završili, onda smo supruga i ja, koji ste upoznali, poklonili fondaciji. Jer fondacija je pravno lice, ona će živjeti nadam se za 50 godina, za 100 godina i tako. Pod uslovom da se park održava i da se uvijek pruža besplatno svim posjetiocima. To je ideja sa parkom. U parku ima nekoliko pravila, nema ih mnogo i to su sljedeća. Nema alkohola, nema roštilja jer se roštiljima to s flaše pive, staklo, razbija se. Nema droge, nema vike. Ovo treba bude jedan park baš dobre, pozitivne energije, harmonije sa prirodom, park spokoja, park mira. Evo vidite ptičice. Sam došao ovdje prije nekoliko godina, ptičice se nisu čule jer ptičice osjeća nešto uređeno, organizovano i obrnuto. Mi smo jedina članica sa Balkana, međunarodne organizacije parkova, JAPA se zove, koji vode računa o sadržajima, o sigurnosti i održavanosti, čistoći. Park smo otvorili 2016. Goran Karan, pjevač iz Splita, otvorio, ali imali smo i umjetnike iz Turske, Singapura, Slovenije, Gong Karavan Mira, učesnici iz 15 zemalja, plesovi, gongovi. I te se manifestacije održavaju ovdje, ovo nam je koncertna bina s jednim divnim prirodnim amfiteatrom koji može da primi pa do 4-5 hiljada ljudi bez problema. Ljudi dolaze, opuste se, leže. Dakle, zamislite ovo kao, nema ovdje, ovo sam ja najstariji, ne maltene nego jesam, možda Gogo. Gogo se recimo, na primjer Gogo, on se sjeća Woodstocka. Ovo je jedan Woodstock, ali bez droge i alkohola. Opušteno, dobre energije. Svake godine sve više ljudi. E sada, ovdje je naš infocentar, ovo smo lani napravili, tu nas sjede ove djevojke koje nisu sad danas je subota, ali inače radnim danima, koje se, dvije su njih, Evelina i Azra, koje se brinu oko programa, oko festivala, koncerti, predavanja, sajmovi. Imamo tamo jedan objekat gdje držimo 60 štandova, 60 stolova, postavimo ih ovdje kad su festivali, onda ljudi prodaju organska hrana, med, takvi proizvodi, kristali, lijepe stvari. To im damo besplatno, ništa ne naplaćuje. Ti znaš moju priču, osporedi, špare, besplatno kako to je. Sve što su rekli, jel? Poštovanje, kako ste? Šta ima, kako je, vedi sve da li. Eto ako malo s mojom godinu izbaviti, pa malo katica, soku i domaći. Ajmo sad naprijed u prvu dolinu. Malo sreće sa vremenom, Možda bi mogli neki klasičan koncert da se ogledaš. pa imamo to. Mislim, ja imam dosta pijanistinje koje poznaje. Može, eno ga tamo na onoj novoj instalaciji, doćemo do njih. Odavde nam je početak nove pješačke staze koju smo nazvali piramida. Dakle, na ovoj ovdje mapi, onaj plavo-bijeli krug, ovdje smo, idemo ovom stazom, spuštamo se, idemo u drugu dolinu, prolazimo kroz drugu dolinu oko 1 km, izlazimo i prolazimo kroz šumu, Svecinogorična šuma, 5,5 km, vraćamo se ovdje. Otprilike sat i 45 da se prođe čitav krug. Ja tu imam one svoje šetnje kad idemo ovom pješačkom stazom. Ovo smo napravili proljetos tokom pandemije.
poziv ljudima, povratak u prirodi, prolazak kroz crnogoričnu šumu. Jer kao što se mi branimo od virusa svojim imunitetom, tako se i bor brani proizvodnjom eteričkog ulja. Izbaci eterično ulje, bori se protiv virusa. Mi se nađemo u šumi, udišemo eterična ulja, mi podižemo svoj nivo imuniteta. Moja mantra 2 sata u borovoj šumi, 2 mjeseca imuniteta. Tako da hoćemo da ljude ne trebamo da šetaju. Nekada u bivšoj Jugoslaviji ko je šetao? Slovenci. Svaki vikend negdje, Triglav, drž ne da. A sad ja hoću da ove naše ljude šetaj, imunitet, zdravlje. Trebalo vam je 15.000 maraka da uredimo čitavu stazu i dali smo je besplatno na korištenje. Ja sam je prošao za sat i 15 prije 3 dana. Pa, može i za sat. Odlično. Može i Staza, 2 i po. bio je vrlo topao dan, a sve u hladu. Tako. Za šumu. Ta šetnja ide u stvari ovuda. Ovuda i onda se penje kroz ovu našu šumicu, ide paralelu s ovim glavnim putem, pa onda izađe. Ali ovo je jedan dio staze koji je zajednički. Vidiš onu banderu, vidiš onaj plavo-bijeli znak. Da. To zove plavo oko. Ima na sljedećoj banderi, plavo-bijeli. Dakle, prati se to plavo oko. Da. Imamo 140 ovih kanti za smeće u parku. 140, mislim, to je bila investicija. 60 maraka, 140, koliko je to? 1000 eura. Stvarno svaka čast. Ovdje nam je ova česma, ova nam je voda iz ovog brda gdje su tuneli. Odlična je voda. Za razliku one u duboko u tunelima gdje je 7,45 pH, ovdje je 8,4. Dakle, alkalno. pH je od 0 do 14, 7 je neutralno, sve ispod 7 je kisela sredina, sve iznad 7 je alkalno. 8,4 to je kao donat, ako neko zna, ili prolom voda, dakle ona čisti organizam. Baš ću da se napijem te vode sad. I normalno dali smo je besplatno na upotrebu. Nakon kamena smo postavili komadiće kvarcnog kristala. Kvarcni kristal pojačava energiju. Kada se hoda se u smjeru kazaljke na satu. Dakle, 12 sati, 1, 2, 3, 4, 5, 6, dakle u smjeru kazaljke na satu i na taj način se povlači energija iz zemlje. Prvi krug, drugi, dolazi se u centar, kad se izlazi na isti način, u smjeru kazaljke. Pa naravno, pa tu ulazi energija. Znaš, kad uđemo u ovaj drugi krug, to je kao prolazak kroz kapiju, tu se osjeti promjena. Pojača lijevo i na pojača desno. Da. Jeste osjetili? Da. Kao što rekao, suptilne su energije, mekane. Međutim, funkcioniše. Ovdje pravimo puni krug i ovdje je neki krug. Onda ćemo ući u ovaj mali krug. Sad što je manje ljudi, onda ovdje se je lagana meditacija ili barem okrenemo se prema strani svijeta. Dakle, nešto hoćemo. Istok je tamo, istok, novi život, nova energija. Jug je tamo, jug, ljubav. Zapad je tamo, mudrost. Ja se okrenem uvijek prema jugu, prema ljubavi. E sad, da bi zadržali ovu energiju, da bi je zadržali, radite ko i ja, samo je držite ovdje, formirat ćemo jednu malu kao energetsku lopticu. Kao na električan. A ovo ćemo da formiramo jedan krug na ovoj travi. Krug ćemo formirati. I ti sad možeš u stvari da se igraš s ovom loptom, da malo čak i proširuješ. Kroz noge i Pa skoro. A, možeš i kao učiš. Sad kako radiš, tako održavamo ovu energiju u organizmu. Ili osjećate? Ja. Da, odlično. Ti sad bojeće osjetiš. Da. Ti osjetiš, ovo lijepo.
Držite ovu loptu, imam, pa nismo gotovi, pa tek ćemo da se igramo sa energijom. Što da čuval nema ruka mi sve vreme pusti. Znaš šta, energija ulazi na lijevu ruku. Igramo loptu. Lijeve prste, lijeva. Radite kao ja, formirat ćemo krug, držite kao energetsku loptu, malo, gore, dole. Održavamo ovu loptu, održavajmo je, krug napravimo, krug, nećemo pravogonik, krug ćemo napraviti. Oko mene, ajmo, krug. Ne, ostavim ja na ivici isto, ali krug pravim. Dobro. Da vidimo, ko osjeća da imamo energetsku loptu u rukama? Ti osjećaš, vi osjećate. Ja definitivno. Dobro. Ja sad vidim. Ti sad vidiš? Nema šale. Pa normalno da vidi. Ono što ste rekli jučer za krstinu. Jest. Žena vježba, nema šale. Znate šta? Mi sad imamo naše individualne energetske lopte. Ja predlažem da od ovih naših malih lopti napravimo jednu veliku. Samo ćemo gurnuti ove lopte u sredinu i oblikovat ćemo. Evo, ovako ćemo gurnuti. I sad gledajte, sad malo oblikujemo loptu. I za nekoliko sekundi ćemo osjetiti sinergijski efekt. Dakle, jednu veliku energetsku loptu. Ili osjećamo? Malo da osjećamo. Ovo se treba opustiti. A? Jer drma, viš koliko je velika? Da tebi druga ruka podala. Ne. Dobro, ja mislim da je to dovoljno. Sad je ova lopta ne samo da je velika, već je ispunjena. Dakle, ona je dosta teška. I da vidimo da li ćemo ova lijepa osjećanja da ostavimo samo za nas ili da podijelimo sa čitavim svijetom. Odlično. Onda ćemo je fino dići odozdo i na 3 ćemo da je bacimo gore u vazduh, nek ide oko planeta, Hoćemo. Ajmo odozdo. Ajmo. 1, 2, 3. Šale, odakle ti tolika strunja, čovječ? Pa ovo je sve na ovu, na etar. Kad se očisti priroda, kako izgleda lepo, a? Bude trebalo snimati još, znači samo kad je ovo. Pa ne, da, ima jasno. Kao blučke, ovo je podvod drveta i tako desak. I to isto Znaš šta je to? To je kombinacija organska i anorganska. Koja stvara skalarne talase. Ovdje je jedna instalacija koja se zove fototerapija. Imamo 8 fotografija, 8 postera i čovjek obično bez puno razmišljanja izabere jedan motiv koji mu se sviđa. Evo ovdje recimo šapo, tamo je konj. A onda za ove fotografije sa ove strane objašnjenje zašto ste izabrali ovdje. Recimo ovdje koji je izabrao intuicija, dakle treba raditi na aspektu intuicije. Sa druge strane objašnjenje za ovu šapu i tako. To možete malo pogledati, sve to izabrati jedan i pročitati šta pojačavati u vašem životu. Ovdje je bila močvara, nije se moglo u čizmama hodati. Napravi se tamo kao kanal potok, ispod zemljani most, cijeli prebaciti vodu na ovu stranu. Dosadili travu, pogledajte nazive naših puteva. Ovaj put pozitivne energije, put magični put, put ljubavi,
put uzbuđenja, put nade. Ovaj kamen sinoptičar daje vremensku prognozu. Kad je mokar, pada kiša. Kad je suh, ne pada kiša. Sjena na tlu, sunčano, evo nema sjene, oblačno je. Kad je bijel na vrhu, pada snijeg. Kad se ne vidi, magla. Kad se njiše, puše vjetar. Kad skače, potres, kad ga nema. Dosam tornado. Tako malo pravda. Semire, znaš kako bi ja to nazvao, taj uređaj? Kako? Vremenska dijagnoza. A eto, vremenska prognoza. Dija, ovo je dijagnoza. To je dijagnoza. Ovdje ulaz u magičnu šumu. Možemo krenuti sa lijeve strane. Ovdje je toalet. Imamo ukupno 5 toaleta smo napravili na našim lokacijama. U Visokom nema javnog WC-a. Sad zamislite, god nam dolaze gosti, dođu na autobus iz Slovenije, trebaju već u WC. Onda im trebate tražiti restoran gdje će svi nagrnuti. Na kraju sam ja napravio 5 WC-a. I besplatno za upotrebu. A nama nije besplatno. Struja, voda, papir, neko to čisti i tako dalje. Ovdje je jedna donacija iz Slovenije. Slovenačka kiparica Vesna se zove. Napravila ovaj kip kojeg je nazvala Ona ili She. Zašto ona? Zato što nema nikakvih facijalnih karakteristika, dakle nije neka posebna žena, nego simbolizira sve žene. Simbolizira žensku energiju, žensku ljepotu, ženska osjećanja, suosjećanja, simbolizira ljubav. I ona nam boji ovaj dio parka ljubavlju. Stavili smo klupe, ljudi dođu, razmišljaju o njoj, opuste se, meditiraju, pojačavaju žensku energiju u sebi. Ona u ruci drži onaj kao jedan tanjir koji je u stvari cvijet života ili sjeme života na kojem je srce, ponovo simbol ljubavi. Kad nam je poklonila ovu skulpturu prije 2 godine, imala je plavu haljinu, kao što vidite na ovoj fotografiji. Međutim, nakon godinu dana rekla mi je, svaku noć je primala poruku da mora da joj promijeni boju haljine. Jer se ona već ovdje udomačila, pustila je korijenje i ona se vratila ovdje i ofarbala je u staru zlatnu boju. Sa lijeve strane jedan labirint. Labirinti su bili vrlo čest fenomen u drevna vremena. Nekad ih je bilo 9 labirinata. I to labirint moći, labirint osjećanja, labirint energije, labirint transformacije, labirint mudrosti. Sama meditacija. Izvući da smo oko mjesta da nema nikoga, 45 minuta ili pola sata s meditacijom, jer unutra je meditacija predivna zato što nema nikakvih spoljnih utjecaja, nema zvuka, nema struje, išli bi bi isključili struju. I ti tačno kao da si u majčinoj utrobi, potpuno siguran, posvetiš se sebi. Bijela boja, bijeli kamen, tamo je crvena, vezano za energiju, tamo je zelena, ekologija. Dakle, ovakav izdužen kamen se u arheologiji zove megalit. Mega, veliki, na grčkom litos, veliki kamen. 2 tone, trebao nam je bager da ga ovdje donese i postavi. 2 tone. Nekada je u zapadnoj Europi bilo oko 250.000 ovakvih megalita, ili kako se na starobretanskom nazivaju, menhiri. Međutim, inkvizicija od 12. do 18. vijeka uništila 80%, dakle 200.000. Ali ono što je ostalo, vrlo impresivno. Slovačka, Češka, Francuska, ima ih u Poljskoj, ima ih u Austriji, Španija, Portugal, Francuska, Velika Britanija, Irska. Najveći je bio u Francuskoj, liče na ovaj ovdje, imao je 175 tona. Na jugu Francuske se nalazi, ali na zemlji u 4 komada su ga presjekli. Zbog čega ih je katolička crkva uništavala? Pa taj najveći od 175 tona, pazite, nije onaj od 50 tona, nije onaj od 30 tona, očigledno njega srednjovjekovni tamo čovjek, nekakav kmet, vukao, obrađivao, instalirao, nego je
To je neka razvijena civilizacija. I crkva ono što nije razumjela, oni su to smatrali đavoljnim. S pomoću nekih velikih kranova podigao, instalirao tako da. A pogotovo ne znaju objasniti zašto je to rađeno. Zašto ne znaju? Zato što nemaju inženjerski mozak, zato što ne mjere, ne znaju ništa o duhovnosti. To današnji arheolozi i historičari. Da znaju, znali bi da ispod zemlje mnoštvo energetskih tokova. Pominjali smo podzemne vode, negativnu energiju, ali imamo Hartmanove mreže. Hartmanove linije su 30 cm, idu istok-zapad, sjever-jug, sjeku se svaka 2 sa 2,5 metra. Sjecišta, loša energija pa nas. 2 sa 2,5, novo sjecište. Imamo li recimo krevet iznad raskršća Hartmanove mreža, a barem na jednom mjestu mora biti to raskršće, to uzrokuje da se budimo umorni i tako da. Postoje Karijeve mreže, dijagonalne, Schneiderove mreže. I sva su njihova raskršća uvijek loše. Postavite ovakav blok, neutrališe loše zračenje. Ovaj blok ovdje neutrališe oko 100 metara radijusa loših zračenja. I u ovom parku svjesno, a pogotovo podsvjesno, osjećate prijatno. Zašto? Nema loših zračenja. Ona je donacija našeg prijatelja Johannesa, jednoga dole skroz desno, iz Beča. Napravio 2 bakrene piramide, komad kvarcnog kristala. Ideja sa bakarnim piramidama je da one bi trebale da imaju strujanje energije po osnovi, spiralno se kreće prema gore i izrazi kroz vrh. Po osnovi spirala kroz vrh prema meni. Dakle, ja sam teoretski između 2 energetska toka, 2 energetske zrake. Kvarcni kristal ima funkciju da pojača to zračenje. Sad on to dovodi u vezu sa jednim drugim fenomenom. Po njemu brzina, stvari to je klasično objašnjenje, brzina kretanja elektrona u atomu je 90% brzine svjetlosti. Mi danas znamo da zapravo to nije baš tako, da će elektron biti tamo gdje ga mi zamislimo, a sad je to druga priča. A recimo da je 90% brzine svjetlosti. Ako bi ubrzali kretanje elektrona, mi bi vibrirali više, na 95%, i postali bi nevidljivi. I njegova je sad ideja da energija piramida može da ubrza kretanje elektrona, da mi vibriramo više, i on je nazvao ovu svoju donaciju piramidalna mašina za teleportaciju i prosvjetljenje. Koliko ja znam, niko nije teleportiran odavde, ali je interesantno. Ma čito je sa papira 20. I objašnjavamo o stvarima koje ne uče u školu, o energiji. Evo čovjeka sa 7 energetskih motača. Ovaj prvi sivi je aura. Aura možemo i svi osjetiti. Dakle, aura je eteričko tijelo, astralno, mentalno, kazualno, duhovno i božansko. Nekad sretneš čovjeka na aerodromu, recimo. Prvi put ga vidiš, ali ti iz nekog razloga simpatičan, kod da ga znaš što života. Energije komuniciraju. Možda ga i znamo iz prošlih života. I obrnuto. Sretneš nekog, ma antipatičan ti je, mislim, čovjek ni kriv, ni dužan, ali tebi nešto negativno. Vjerojatno se sjećaju ranijih života. Sad, kao što mi imamo svoju auru, tako svako drvo ima svoju auru. Onda mi djeci kažemo, aj djeco, pričite malo drveću, da otvorimo ruke, ima neki dobrovoljac, a došli sam. Mogu i odraditi. Radi isto što ja radim. Radi ovo. Osjetiš li mali otpor, malo toplote i malo strujanja od lanovima? Ili osjetiš? Dobro, to je aura ovog drveta. Ajde imamo koliko je velika aura. Ajde se malo odmakni.
Jel ti još struji? Radi još šta radi? Aura ovog drveta je 4,5 metra do 5 metara. Ajmo sad malo popet približiti. E sada, mi kad ovako stojimo, imamo transfer energije od njegove aure prema nama. Ajmo sad zamoliti drvo da nam daje energiju i da povećava naše monitor. Zamolimo ga lijepo. Hoćeš? Ne treba. Što? Dobro, obično mi kažemo to, djeca damo instrukcije. Zamolite drvo da vam da dio svoje energije. Zatvore oči. Jer osjetite transfer, osjetite. Sad otvorite oči. Zahvalite se drvetu. Zagrlite drvo i pokažite mu svoju ljubav. E, to je ova instalacija. Zagrli drvo i pokaži mu svoju ljubav. E, ovo su lekcije koje nas ne uče u školi. Lepe su lekcije, da. Ali jedan put dođete ovdje i vi ćete zapamtiti, drvo je živo, ima svoju auru, ima svoj energetski omotač. Sljedeći put kad ideš u šumu, dobit ćeš energije i tako. Dakle, sve treba cijeniti. I was there on Bosnian Pyramid Project when they needed us, and this is what we have discovered. The project that forever redefined human history, the most open project in the world. I was there on Bosnian Pyramid Project when they needed us, and this is what we have discovered. The project that forever redefined human history, the most open project in the world. I was there. I was there. I was there on Bosnian Pyramid Project when they needed us, and this is what we have discovered. The project that forever redefined human history, the most open project in the world. I was there. I was there. I was there on Bosnian Pyramid Project when they needed us. I was there. I was there. I was there on Bosnian Pyramid Project when they needed us.